koje već desetljećima vlada stroga diktatura, stigla je slovenska rock grupa Laibach. Da, i nama dobro poznat. Laibach je prvi strani bend koji nastupa u toj najzatvorenijoj zemlji svijeta i to na slavlju koje režim u Pyongyangu organizira u povodu 70. obljetnice oslobođenja od japanske vlasti. Stigli su bez velike pompe nakon godine dana priprema. Prvi od dva koncerta već je iza njih. Spoj dobro poznatih Laibachovih pjesama, musical Moje pjesme, moji snovi, pjesme poznate domaćoj publici. S druge strane, ledena lica. Pa ipak za kraj veliki pljesak. Bilo je tu svega, a sada smo upoznali još jednu drukčiju glazbu. Naravno, ovo je potpuno različito od našeg ukusa, no bilo je lijepo čuti sjevernokorejsku pjesmu Arirang. Zadovoljni su i Laibachovci. Doista dobar osjećaj, više od očekivanog. Ne znam koliko i kakav će to trag ovdje ostaviti, no to je velik korak za čovječanstvo. Laibach je bez sumnje jedna od najkontroverznijih grupa. Tijekom 35 godina karijere provokacija nikada nije nedostajalo. Stoga ne začuđuje što je put u Sjevernu Koreju podigao veliku prašinu. Naravno da će to neki pokušati iskoristiti, no ne idemo provocirati Sjevernu Koreju i njezinu vlast, nego ona izvan nje. Odlazak Slovenaca u zemlju velikog vođe, vojnih parada i marševa, mnogi objašnjavaju njihovom kritikom totalitarne ideologije. Mislim da je Laibach neka vrsta prirodne poveznice između sjevernokorejske umjetničke realnosti, kakva je tamošnja vojna glazba i zapadna. Slovenci su, kao i mnogi, podijeljeni kada je riječ o azijskoj turneji. No većina se slaže da su Laibach i Sjeverna Koreja najlogičniji par na suprotnim polovima. S jedne strane kritika parodije, a s druge brutalna farsa. Ova glazba nekako dobro ide u sport. Hrvoja, za današnju srijedu...